dan svima i evo ja čekam na vaša pitanja. Ništa, evo dobro, došao kući, ono, se kraje nakon 30 godina, Je, nakon 30 godina, ponovo kući, prije 30 godina sam otišao iz Šibenika u Hajduk i evo sad se, nakon zadnjeg angažmana u Kini, vraćam nazad i to je to. Stanje, evo, da je stanje bolje, ne bi bio tu, međutim, nažalost, znam kakva je situacija u klubu, zadnjih kojih mjeseci pa danas se dogodilo dosta toga nepredviđenoga i zadnja dva dana sam dobio pozive od predsjednice kluba i nagovaranja kroz dva dana i eto, na kraju sam pristao do kraja sezone ovdje klub. Nadam se da ćemo vratiti ekipu na normalni kolosijek i da ćemo već sad prvu utakmicu protiv Lokomotive pokazati nešto najbolje i probati da stvari pobjedimo.